Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Doasašnji poljski predsjednik Bronislav Komorovski priznao je večeras poraz na predsjedničkim izborima nakon što su ankete pokazale da je pobjedu odnio konzervativac Andrzej Duda. Grčki ministar financija Janis Varoufakis priznao je danas da je snimao sastanak ministara financija Eurozone i kritikovao medije zbog laži insinuacija u izvještavanju o događajima sa sastanka održanog 24. Na današnjim lokalnim izborima u Španiji najviše građana glasalo je za vladajuća narodnu partiju, ali je ta stranka izgubila apsolutnu većinu u svojim uporištima Madridu i Valenciji i rezultati su anketa po izlasku sa glasačkih mjesta prenio je Reuters. Jedan od devetorice kosovskih Albanaca koji je poginuo tokom nedavnih sukoba u Kumanov Begriza i koji je tokom rata 1999. U organizaciji Skupštine grada Jagodine večeras je u Grčku otputovala delegacija od 350 zanatlija privrednika, medicinara, raspitača u prečkolskim ustanovama i studenata iz Jagodine i Pomoravskog okruga. U Srbiji se godišnje prijavi nestanak više od stotinu djece upozorili su danas iz nevladine organizacije Astra uoči i jutrašnjeg obilježavanja Međunarodnog dana nestale djece. Češka televizija CT emitovala je sinoć prvu od osam epizode novog reality programa koji je izazvao brojne kontroveze pod nazivom Odmor u protektoratu koji prati svakodnevni život sedmočlane porodice u vrijeme nacističke okupacije, a epizode nose naslove zakon preživljavanja racija ili kada ti gesta podiše za vratom. Javna rasprava o nacrtu strategije razvoje ženskog preduzetništva za period do 2020. Brat ubijenog novinara Slavka Čuruvije i Jovo Ćuruvija preminuo je u noći između subote u nedjelje na onkološkoj klinici u Beogradu. Nikšićka policija identifikovala je 18 osoba iz toga grada među kojima je jedan maloljetnik kao vinovnik incidenta koji se dogodio tokom košarkaške utakmice između KK, Sutjerska i KK, budućnost koja se uodigrala 21. Nakon što je predsjednik Nova E. Andrija Manvić jednog od konstituenata df pozvao ostatak opozicije da se jasno izjasni o tome da li će se pridružiti protestima koje planira front stiže i odgovor. Opširnije na portalu www.crna.gore.me